Antička tragedija Antigona bavi se svevremenskim pitanjima moći i sukobljavanjem ovozemaljskih principa sa Božijim principima. Ona je zapravo slika normalne osobe, znači ona nije nikakav nadčovjek, ostalo su podljudi, ajmo tako reći. 2000 godina kasnije pitanja iz drame još uvijek ista, ali odgovori. Kojim principima se danas vode vladari i građani? Božijim ili ovozemaljskim? Ili je novac postao jedini zakon? Imamo lik Kreonta vladara koji ne želi da svoj rod pokopa radi nekih svojih principa ovozemaljskih, a danas imamo vladare koji prodaju familije samo zarad novca. Da li je materijalizam utjecao? Imali smo mi za vrijeme rata i primjer Pavelića koji je iz velike ljubavi prema svojoj Hrvatskoj rasprodao pola Hrvatske, tako da imamo mi svašta, ljubav se na razne načine ovoga pokazuje, pa neki iz ljubavi ubiju svoje supruge. Jedna od rijetkih ljudskih djelatnosti koja se i danas bavi višim principima, propitivajući ponašanje i vrijeme u kojem nastaje, je umjetnost. A kako u ovom surovom vremenu ostati umjetnik i čovjek? Šta čovjek u umjetnosti mora učiniti? I šta je njegov vrhunac? Vrhunac je dati sve od sebe, svoju ličnost, svoju hrabrost, pa ako treba i život. Zovem post. I za istinu. Prvo, meni je jasno da mediji, da se loša vijest bolje prodaje od dobre vijesti, ali pretjerali su sve skupa. I postoji jedna tenzija među ljudima, postoji, ljudi su loše volje, ljuti, svi su im krivi, makar ne znaju zbog čega i tko točno. I postoji to neko loše kolektivno raspoloženje, govorim za cijelo područje Europe, jer putujem, i što nije dobro i što ne smrdi na dobro. Da li mislite da je teško opstati u informativnom programu, imati povjerenje ljudi 25 godina? Pa naravno da je teško, gotovo nemoguće u današnje vrijeme.